Formiraj se! Euformiraj se! Euformiraj se! Formiraj se! Ma daj se, euformiraj! Prilog Euformiraj se pripremljen je uz potporu Europske unije u sklopu projekta Informiraj se i odluči, financirano kroz program IPA Info 2010. Sadržaj priloga odgovornosti Udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus te ne odražava nužno gledišta Europske unije. Više informacija o Europskoj uniji potražite na web stranicama delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj na www.delhrv.ec europa.eu i na web stranicama Europske komisije www.ec.europa.eu. U večerašnjem prilogu Euformiraj se gostuje Ivan Medić, predsjednik Infozone. Ivan je nedavno vratio se iz hladne Finske i bio je u jednom study visitu, pa će nam malo ispričati šta je tamo sve vidio i doživio. Dobra večer. Dobro večer svim slušateljima Infozone na radiju. Pa istina, u sklopu Youth in Action programa bio sam na study visitu, dakle studijskom putovanju u Finskoj od 19. do 23. veljače u gradiću Ulu na samom sjeveru Finske. A povod mog odlaska je bio susret sa djelatnicima koji rade na informiranju i savjetovanju mladih iz cijele Europe. Ivane, koja je tema bila i o čemu se raspravljalo? Tema samog study vizita su bile nacionalne politike prema mladima, socijalna inkluzija mladih i uopće odnos informiranja i savjetovanja mladih prema nacionalnim politikama, odnosno nacionalnih politika prema informiranju i savjetovanju. Na samom study visitu bili su predstavnici iz 9 različitih država, na sve skupa 19, tako da sam imao prilike susresti se sa kolegama iz Malte, Mađarske, Poljske, Velike Britanije, Luksemburga, Francuske, Švedske i Finske. Načelno, organizator samog događanja je bila udruga Koordinati iz Finske, koja je u stvari krovna organizacija koja nudi usluge razvoja informacijske i savjetodavne djelatnosti za mlade u samoj Finskoj. Kad spomenuo si malo prije socijalnu inkluziju za slušatelje koji možda im je još uvijek nejasan taj pojam, znači radi se o nekakvom društvenom uključivanju mladih. O kojim se mladima zapravo radi? Pa nacionalne politike različitih država različito kategoriziraju mlade, tako da se generalno ono što možemo reći što je zajedničko svima svakako je ta dobna skupina mladih od 15 do 26 godina. S tim što neke nacionalne politike mlade uključuju već dobnu skupinu od 11, a neke dolaze i do 30 godina kao što je i naša nacionalna politika koja priča o mladima u tom nekakvom rasponu od 15 do 30 godina. Kao što sam već rekao i nama je negdje jako bilo, koji radimo dakle na informiranju i savjetovanju mladih, jako bitno bilo osvijestiti uopće pojam socijalne inkluzije i što ona znači uopće u našem svakodnevnom radu. Mogu samo reći da je nekakav generalni zaključak svega bio da djelatnost informiranja i savjetovanja mladih u svakom svom segmentu mora biti usmjerena ka socijalnom uključivanju mladih i to je negdje njena najvažnija zadaća po našem generalnom zaključku koji se izrodio nakon samog study vizita. Možda je još negdje bitno napomenuti da smo se susreli sa
različitim nacionalnim politikama za mlade i ono što je negdje bilo interesantno, to su i različiti pristupi politikama na različitim razinama, te je također bilo interesantno to da vidimo koje uopće zemlje imaju razvijen zakon za mlade ili prema mladima i na koji način je on uopće provediv u praksi. Opet, s druge strane, jedna jako zanimljiva stvar je ta što u nijednoj zemlji taj zakon ne obvezuje mlade. Obvezuje isključivo samo one dionike koji moraju napraviti nešto konkretno po pitanju poboljšanja kvalitete života mladih u pojedinoj zemlji. Kad si se susreo sa različitim nacionalnim politikama i različitim pristupima, možeš li otprilike negdje smjestiti Hrvatsku u svemu tome? Jesmo li mi negdje u tom polju dovoljno razvijeni ili smo možda zaostajemo u nekom pristupu? Pa s obzirom na to da je razvoj nacionalne politike prema mladima u Hrvatskoj relativno mlad, mogao bih tako reći, s obzirom da druge razvijenije možda zemlje u Europi svoje nacionalne politike razvijaju iz puno ranijeg vremena, dakle 60. godina prošloga stoljeća, a posebice što se tiče razvoja informativne i savjetodavne djelatnosti, tako da mislim da smo mi na dobrom tragu, da naš nekakav ključni dokument po kojem se uopće razvija nacionalna priča prema mladima u Hrvatskoj je nacionalni program za mlade. Mislim da je po nekom mom viđenju i kad sam mogao usporediti nacionalne politike drugih zemalja, dosta dobro napravljen i na tragu je tih nacionalnih politika razvijenijih zemalja. Ono što isto također bilo interesantno, a to je da vidimo uopće koje zemlje imaju razvijen zakon prema mladima. Nema ih puno, moram priznati, s obzirom da mi evo već negdje znamo da se najavljuje i u izradi je novi zakon o mladima u Republici Hrvatskoj. A jedan od ključnih akata koji mene posebno zaintrigirao, a koji je trenutno na snazi u Finskoj i mislim da je na redu došao i u Francuskoj na donošenje toga akta kao na zakonskoj osnovi, a to je garancija za mlade ili Youth Guarantee. Ta garancija za mlade je nešto što su i Finci malo skeptični prema tome, s obzirom da ne znaju koliko će biti uopće primjenjiva u praksi i koliko će se zaista država kao takva držati toga, a radi se o tome da oni garantiraju svakoj mladoj osobi do 25 godina koja je izašla iz sustava obrazovanja ili zapošljavanja, i ne samo do 25, nego i onima do 30 ako su završili neko visokoškolsko obrazovanje. Oni im garantiraju da u roku od 3 mjeseca nakon izlaska iz samoga sustava će ih ponovo vratiti u sustav na način da će im ponuditi ili posao ili nekakvo doškolovanje ili pak uključivanje u razne vrste radionica koje se organiziraju i na nacionalnom nivou. Znači, to je socijalna inkluzija u pravom smislu riječi, a pitanje je koliko će se u praksi uspjeti realizirati. Tako je, ali činjenica da je svakako dobro da kao akt postoji i da nekoga obvezuje, tako da bi se onda mogle razviti i rasprave oko toga koliko je uopće primjenjiva i koliko će morati ju revidirati ili u principu malo više poraditi na tome da ona zaista profunkcionira. Nadajmo se da ih hoće i da će jedan dan takav model i kod nas uspjeti se ostvariti. Ja? Pa eto, ja se nadam da ćemo i mi negdje na tragu toga raditi u budućnosti i da ćemo zaista imati priliku za uključiti sve one mlade koji su smanjenih mogućnosti i da će oni konačno naći negdje svoje mjesto u hrvatskom društvu s kojim će biti zadovoljni. Mjesto pod suncem. A reci nam, Ivane, još kao u prijašnjem razgovoru si spomenuo da si posjetio i infocentar za mlade u Finskoj, pa te to nešto posebno isto zainteresiralo. Kako izgleda taj infocentar?
Pa mi smo bili u sklopu studijskog posjeta, bili smo i u posjetu Finskom centru za mlade, odnosno na engleskom bi se to zvalo Bistrom Youth Service Center. To je servisni centar za mlade koji u sebi uključuje informativnu i savjetodavnu djelatnost i on je razvijen na način da je multisektorskim pristupom se u stvari na jednome mjestu radi sa mladima, što je nama negdje bio jako dobar pokazatelj i možda put za razvoj infocentara za mlade u Hrvatskoj na taj način. Moram još reći da je on u principu nastao kao nekakva duboka težnja ljudi koji rade sa mladima u Finskoj i on je nastao prije nekih 1.5 dana, dakle oformio se kao takav. Međutim, jako puno energije, snage i sredstava iz lokalnih i državnih vlasti je uloženo u sam taj centar. Centar je zaista fascinantan. Oni koji žele više vidjeti nešto o tome centru mogu ga pronaći na internetu pod Bistrom Youth Service Center. I zaista mislim da na jedan kvalitetan način radi na informiranju i savjetovanju mladih, a time i na njihovoj socijalnoj inkluziji. Je li nam možeš reći par riječi kako to u praksi izgleda? Nešto je bilo spomenuto da postoje na nekim pultovima mladi ljudi koji, znači osoba kad se dođe informirati, onda oni dalje šalju u stručnjaka za određeno područje. Je li to tako izgleda? Pa to otprilike tako izgleda, s tim što u principu u tom Bistrom Youth Service Centru radi isključivo profesionalci, dakle nije nužno bitno je li mlada osoba ili starija, i na samome prijemnom pultu u tom centru osoba bude na početku informirana, dakle o onim nekim osnovnim stvarima koje traži, a po potrebi ga se usmjerava u stručnjaka, savjetnika za određeno područje, bilo da se radi o zapošljavanju, socijalnim problemima, nekakvom daljnjem školovanju ili pak nečem trećem. Taj servisni centar, dakle, nije samo isključivo, kako možda sad iz ove moje priče izgleda da je jako stručan, profesionalan, onako hladan, nego je dapače otvoren je za mlade, u sklopu njega i klub za mlade, tako da se tu održavaju i svirke, koncerti, njihova druženja, mogu doći popiti tople napitke, sokove, u svakom slučaju jedan kvalitetan oblik druženja mogu provesti i u tom centru. Znači opuštena atmosfera koja svakako treba mladima da bi se osjećali bolje, a isto tako i kvalitetna i stručna informacija. Tako je. Nadamo se eto da će i Infozona biti na tragu onoga što smo pričali malo prije, znači da ima nekakvu garanciju za mlade i da surađujemo multisektorski, tako da se i država uključi u sve te planove i definitivno da mladi ljudi zapravo sutradan budu uključeni na ovaj ili onaj način u društvo kako treba. Ivane, ako još što želiš dodati? Pa eto, kažem, možda samo da je cijelo studijsko putovanje je bilo budno praćenje od strane Europske agencije za informiranje i savjetovanje, te da smo dosta pričali o tom europskom nivou politika prema mladima, a na samom studijskom putovanju je sudjelovao i kao predavač i kao sudionik Davide Kapeki, direktor Europske agencije za informiranje i savjetovanje, te je u konačnici na samom kraju studijskog putovanja donešeni su nekakvi zaključci od strane Europske agencije za informiranje i savjetovanje koji se mogu vidjeti na njihovim stranicama, dakle www.erica.org. Zaključci su tamo i mislim da ih je dosta dobro pročitati za sve one koji se bave radom s mladima. Formiraj se! Formiraj se! Formiraj se! Formiraj se! Ma daj se, formiraj!